Kolica su pokret i dosta se krećem i po gradu Osijeku i često putujem sa suprugom. Ono što me smeta, recimo u gradu Osijeku, su pristupne rampe koje su za neke objekte koje su napravljene onako manje više formalno, a zapravo nisu prilagođene invalidima. Neke pristupne rampe kao i ova tu iza mene dosta teško je savladati, čak i najbolje rehabilitirani invalid ju teško savlada. Ovdje u gradu primijetila sam da u zadnje vrijeme ima pomaka na bolje. Ono što mi još smeta su visoke recepcije, recimo na recepcijama hotela, u ljekarnama, u poštama i u bankama su ti pultovi prilično visoki i onda ja onako virim kao dijete, dižem se ne bi li uspjela kontaktirati sa osobom koja tamo radi. Kupaonice bi trebale biti isto napravljene po propisima, ali često imamo osjećaj da je to napravljeno samo onako forme radi. Sobe moraju biti malo veće, tako da osoba može prići. I recimo isto mi je nezgodno ako je šalter za paljenje svjetla visoko da ga ne mogu dohvatiti. Meni je bitno da to što je prilagođeno invalidima da zapravo zaista bude prilagođeno invalidima, a ne onako forme radi. Mislim da se puno može poraditi jednim osobnim pristupom turističkih radnika u pristupu nama osobama s posebnim potrebama, s povećanim potrebama. Nažalost, još uvijek kao korisnik psa vodiča nerijetko naiđem na problem da ljudi kompliciraju život zbog prisutnosti psa. A opet ima i vrlo svijetlih primjera gdje ljudi svojim angažmanom pomognu da se što bolje odradi potreba koju imam. Najveća prepreka pri normalnom kretanju slijepih osoba su totalno nepredviđene i neizregulirane prepreke. Što se tiče galerija, muzeja, ja mislim da tu glavnu ulogu bi trebalo odigrati osoblje. Javni prijevoz je sigurno mjesto gdje se pitanja psa vodiča pojavljuje češće nego negdje drugdje. Educiranost samog osoblja, da znaju da imam pravo, bez obzira na to što sam slijepi sa psom ili u kolicima ili neku takvu potrebu, da imam pravo doći k njima i da su oni ne dužni, ne obvezni, ne zakonom natjerani, nego da su oni uslužna djelatnost, da bi oni trebali biti sretni što mogu izići u susret i što te mogu ugostiti. Dakle, smatram da mi prije svega treba sretan zaposlenik. Iz perspektive invalidskih kolica, evo, mogu reći sanitarni čvorovi, širina vrata minimalno 80-90 cm, jer evo, moja kolica su 75 cm, a većina vrata je 70, tako da nemogućnost ulaska je sve prisutna. Također, vertikalno podizne platforme, liftovi, platforme koje se dižu na stepenice veliki su problem. U opisu, ako piše da je prilagođeno osobama s invaliditetom, prvenstveno to mora biti prilagođeno osobama s invaliditetom. Ne samo radi dobre ocjene, recimo na Bookingu primjerice. Po meni bi parking za osobe s invaliditetom trebao biti samo za osobe koje jako teško hodaju, znači koje jednostavno... Iz tog razloga je parking za osobe s invaliditetom velikih dimenzija i upravo pored neke važne ustanove. Znači osobe koje teško hodaju, koje su u kolicima, koje imaju štake, hodalice, samo te osobe bi trebale koristiti parking za osobe s invaliditetom. To je meni osobno veliki problem, jer u gradu Osijeku koriste taj parking brojne osobe i uvijek je zauzeto, a meni baš treba veliki prostor, ja sam u invalidskim kolicima i trebaju se vrata širom otvoriti da bi ja ušao u automobil. Evo, to je neka prepreka koja sam siguran u cijeloj Hrvatskoj je veliki problem.